i policiju. Mi, kažem, ne bavimo se sa sigurnosti i procjenom sigurnosti, za to postoje institucije od policije do, pa isto tako i tajne službe koje se bave sigurnosnim procjenama i rizicima, tako da obratite se njih. Dobili ste, ono su vas obavijestili. Molim? Ako imate policijsku radnju, onda sigurno ste toga svjesni. Pa mislim, postoji neka komunikacija između nas i policije oko toga da li kakvi su sigurnosni rizici, međutim oni donose takve odluke, tako da ja ne mogu govoriti u ime policije. Gašenje medija na medijskoj sceni nije dobra stvar za demokraciju, nije dobra stvar za pluralnu medijsku scenu, za uopće kažem demokratsko društvo. Imamo dosta lošu situaciju sa kanalom N1, ukoliko dođe do gašenja Radio 101, mislim to nikako nije dobro. Tako da bilo kakva koncentracija medija, ako idemo u tom smjeru kao društvo, mislim da to, kažem, nije dobro. Sad smo fokusirani na kampanju, a o svim ostalim koracima ćemo razmišljati nakon kampanje. Nije to bilo samo jučer, znači ja ću ponoviti. Mislim, to je nevjerojatno okretanje pile naopako, da netko vas optužuje za prekriveno financiranje kampanje, a u isto vrijeme prijavljuje 0 kuna donacija. Kao prvo, meni bi bilo neugodno da sam na mjestu Miroslava Škore, da ni jedan građanin u ovoj zemlji nije donirao ni 1 kunu za njegovu kampanju. Da ni jedan građanin u ovoj zemlji se nije prepoznao u vrijednostima koje on zalaže ili načinu kako vodi ovu kampanju. S druge strane, prepun je internet plaćenih oglasa sa lažnim informacijama o nama, o mojoj bližoj obitelji, o mojoj široj obitelji, i netko to plaća. I to sigurno ne košta trošak koji je gospodin Škoro prijavio u prijavljenom financijskom izvješću o kampanji. Tako da, međutim, a tih kleveta, jučer navečer, evo, isto tako, još jedna kleveta od gospođe Markić o mojoj bruto plaći u udruzi koju je navela koliko, da je bila 24.000 kuna bruto ili 25.000 kuna bruto. Nek navede u kojoj je to udruzi bilo, kad je to bilo, znači to je još jedna kleveta koja je izrekla na jednoj televiziji. Tako da na sve strane se vodi zapravo jedna huškačka kampanja s jedne strane, a s druge strane kampanja dezinformiranja kako još nije viđena, koliko ja znam, na uopće političkoj sceni u Hrvatskoj, a posebice ne za lokalne izbore. I tako da doista pozivam građane, jer daću još jedan primjer. Nitko od kandidata na desnom političkom spektru nije izravno podržao Miroslava Škoru u drugom krugu. Što mislite zašto? Jedan od razloga je taj što je agencija koju je Miroslav Škoro unajmio za ovu kampanju, a zove se Akter Public, platila, zvala telefonom i platila građanima, ne samo mene, nego sve kandidate s kojima se natjecao Miroslav Škoro. Tako da ovakva razina prljave kampanje još nije viđena na lokalnim izborima u Hrvatskoj i pozivam građane ne samo da kažu ne ove nedjelje korupcijskoj hobotnici koja opkolila grad, nego da kažu i ne ovakvoj kampanji, tako da više nikome u Hrvatskoj ne padne na pamet voditi ovakvu kampanju, jer će znati da mu se to neće na kraju isplatiti. Premostavljate onda otvorenu